Dragi kupci, ne posuđujte vibrator za beton, jer posudba košta više nego što košta vibrator kod nas. Kod nas je oko 450 kuna, plus minus 50 kuna, ovisi o nabavnoj cijeni. Odličan, duljine 2 metra, znači super vibrira beton, top kvaliteta, marka je Heine Njemačka. Laka zamjena četkica, ako eventualno odu, dobite rezervne četkice.